Sezona šumskih požara u Kaliforniji je počela. Sjeverno od San Franciska, zbog šumskog požara širi se veliko blag dima. Vatra je nosila sve pred sobom u rijetko naseljenom području okruga Sonoma. Prilikom gašenja požara povrijeđen je vatrogasac, a pojedini objekti su uništeni. Izdana je naredba za evakuaciju stanovnika. Evakuisali smo se dva puta, ne sviđa mi se to. To je nešto poput PTSD trenutka, a naše vatrogasne ekipe su sjajne. U blizini glavnog grada Sacramenta gorjelo je grmlje. Obilne kiše tokom zimskih mjeseci rezultirale su bujanjem vegetacije. No visoke temperature dovele su do isušivanja biljaka, pretvorivši ih u ogroman izvor goriva za šumske požare. Najveći požar bjesni sjeverno od Los Angelesa, a progutao je više od 65 kvadratnih kilometara divljeg zemljišta. 2,5 godine ovdje nije bilo velikih požara, zato ima mnogo isušene vegetacije. Temperature su visoke, a vlažnost niska i zato se sve već isušilo. Približno 1000 vatrogasaca raspoređeno je na tom području uz podršku iz zraka. Nema izvještaja o povrijeđenima, iako je 1200 planinara i kampera evakuisano. Vremenske analize predviđaju da će zapadne države i Havaji biti pogođeni neuobičajeno toplim i suhim vremenom tokom ljeta i u jesen. To bi moglo dovesti do još ozbiljnijih i opasnijih požara. Armin Totić, Al Jazeera.